Dobar dan, ja sam Patrik Mić, danas ću govoriti nešto o uputama. Dakle, prije svega počnu sa definicijom što su to upute. Dakle, upute su vrste teksta koje sadrže upute za izvršenje nekakve radnje ili praćenje nekakvog postupka. Ja ću danas govoriti o uputama za korištenje ovog kuhinjskog robota. Dakle, prije svega robot je više namjenski i dolazi sa više nastavaka. Postoje tri dijela robota, znači dio za miješanje, dio za mljevenje i dio za blender. Prvo ću početi sa dijelom za miješanje. Dakle, ovdje imamo jednu veliku zdjelu koja se može skinuti i staviti. I tu nastavak, evo ovo je na primjer nastavak za kolače. A ima još nastavak i za tijesto i za glazure nekakve i tako dalje. On sad nije spreman za korištenje, ali kada se u ovu zdjelu stave potrebne namirnice, uz pomoć ove ručice sa strane se spusti i sad je on spreman za korištenje. I to je to što se tiče ovog. I da, ovdje postoji još 10 brzina, ovdje sa strane. I to ovisi o brzini vretnje ovoga za miješanje. I to je to što se tiče dijela za miješanje. Sa strane imamo dio za mljevenje na koji ide još jedan dodatak. I tu se mogu svrniti meso, orašasti plodovi, keksi i tako dalje. A na samom kraju robota imamo jedan veliki prostor na koji ide blender. I u blenderu se mogu napraviti nekakvi voćni sokovi. I to je to. I kada je robot gotov s radom, onda ga se mora podignuti ovako i ovu zdjelicu izvaditi. I to je to što se tiče uputa za korištenje. A općenito u robotu je da je vrlo od pomoći i da ga mogu koristiti mlađa djeca i stariji ljudi. Preporučio bih ga svima koji, pogotovo starijim osobama koji više ne mogu toliko sa rukama raditi i koji imaju problema nekakvih zdravstvenih. I to je to, nešto više za reći. Hvala puno na pažnji.